Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Isto Bogu tvoj. Kršćanska braća i sestre, evo mi ovdje u crkvi, nas nekoliko i vi koji ste u svojim domovima, želim vam blagoslov Božji, blagoslov Uskrsnog Isusa Krista iz ove naše crkve ovdje Svete Lucije, u kojoj želimo Gospodina Isusa Uskrslog najprije pozdraviti i moliti za ono što je On danas rekao, a to ćemo slušati u Svetom Evanđelju, 3 puta svojim apostolima, mir vama. Isus ništa nije bez veze pričao, kao što mi puno puta pričamo, sve što Isus rekao ima smisla. Evo baš u ovo naše vrijeme, kad ponekad čujemo, jer smo nažalost po kućama, po obiteljima, nema izlazaka vani, što je jako dobro da se čuvamo i sebe i druge. Nije lako biti 24 sata ili 16 ili 12 u svojoj obitelji. Djeca su različita od starijih, stariji su različiti od mlađih, svaki ima neke svoje potrebe i teško imati mir. Teško imati mir u obitelji, a Isus upravo to traži. I danas će reći svojim apostolima, mir vama. Mir je vrlo bitan, jer čovjek ima u sebi, da taj mir može širiti i dalje. Evo danas je druga nedjelja po Uskrsu, ili kako mi u narodu volimo reći, mali Uskrs, ili nedjelja nevjernog tome. Slušamo riječ Božiju, evo namijenimo u Svetu misu za sve nas, za, nažalost, i one koji su umrli ovih dana, a puno ih je, da im Bog primi dušu, za one koji su bolesni, za medicinsko osoblje, za naše drage obitelji, za naše majke i očeve, braće i sestre, za sve one koje volimo, te kažemo u Svetu misu. Evo molimo da cijelu našu ljudsku zajednicu i ovdje i u domovini, neka nas dragi Bog blagoslovi, Uskrsli Krist, čije smo uskrsnuće prošle nedelje proslavili, evo Uskrs iza nas, život je pred nama, da nas On svojim blagoslovom i posebno svojim mirom blagoslovi. Zamolimo Gospodina za oproštenje na početku Svete mise, kada smo, jer najlakše je uprijeti prst drugoga pa reći da Toma je bio nevjernik. Nije Toma bio nevjernik, ali je sumnjao. I mi puno puta, kad je sve u životu lako i lijepo, sve ide dobro. No kad dođu poteškoće, kad dođu problemi, kad dođe bolest, neuspjeh, onda mi vjerojatno posumnjamo i Božju ljubav i znamo često puta reći, a zašto Bože mene? Isus je išao na križ i pokazao nam svoj put. Evo, pokajmo se za naše nesavršenosti, za naše slabosti, da možemo dostojno ovu drugu nedjelju Uskrsa, mali Uskrs slaviti u zajedništvu sa Kristom Uskrsnim za sve nas. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braće i sestre, da se griješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh
Čitanje dijela apostolskih. Braća prijatelji postojana u nauku apostolskom, u zajedništvu, lomljenju kruha i molitvama. Strahopoštovanje obuzimaše svaku dušu. Apostoli su činili mnoga čudesa i znamenja. Svi koji prihodiše vjeru bijahu združeni i sve im bijaše zajedništvo. Sva bi imanja i dobra prodali i porazdijelili svima kako bi tko trebao. Svaki bi dan jednodušno i postojano hrlili u hram, u kućama bi lomili kruh, te u radosti i prostodušnosti srca zajednički uzimali hranu hvaleći Boga i uživajući naklonost svega naroda. Gospodin je pak darovnice zajednici pridruživao spasenje. Riječ Gospodina. Bogu hvala.
trebalo da se objavi u posljednje vrijeme. Zbog toga se radujte, makar se sada možda trebalo malo i žalostiti zbog različitih kušnja. Da prokušanost vaše vjere, dragocjenja od propadljivog zlata koji se ipak u vatri kuša, stekne hvalu, slavu i čast o objavljenju Isusa Krista. Njega vi ljubite iako ga ne vidjeste, u njega iako ga još ne gledate, vjerujete, te krikćete od radosti neizrecive i proslavljene, što postigoste svrhu svoje vjere, spasenje duše. Riječ Gospodu. Bogu hvala. Čitanje Svetoga Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Kad bi uveče onoga istoga prvoga dana u tjednu, a učenici u strahu od Židova zatvorili vrata, dođe Isus u sredinu i kaže im: mir vam. To rekavši, pokaza im ruke i rebra i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im ponovno reče: mir vam. Kao što je mene poslao Otac, i ja šaljem vas. To rekavši, dakle u njih i kaže im: primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, biti će zadržani. Ali Toma, zvani Blizanac, jedan od 12, nije bio s njima kad je Isus došao. Učenici mu ostali govorili: vidjeli smo Gospodina. A on im obrati: ako ne vidim na njegovim rukama biljeg čavala, i ako ne stavim svoj prst umjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegova rebra, neću vjerovati. I nakon 8 dana njegovi učenici bija opet unutra, a s njima i Toma. Dođe Isus do zatvorena vrata, stade u sredinu i reče im: mir vama. Zatim će Tomi: prinesi prst svoj ovamo i pogledaj moje ruke, prinesi ruku svoju i stavi u rebra moja i nemoj biti nevjeran nego vjeran. Toma mu odgovori: Gospodin moj i Bog moj. Reče mu Isus: budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Isus je pred svojim učenicima učinio mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi, a ova su zapisana da vjerujete: Isus je Krist, Sin Božji, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Riječ je Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo moji i sestre, u svakome od nas i u cijelome našem životu povlačit će se i povlači se pitanje vjerovati ili ne. Problem vjere ostaje do konca svijeta. Dvojica ljudi su razgovarali, jedan vjernik, drugi nevjernik, pa je ovaj nevjernik rekao vjerniku: hajde molim te dokaži mi da Bog postoji, pa ću ja vjerovati. Ovaj mu je drugi rekao, bez neke, jer nije znao teologiju, a nije ni znao znanstveno to objasniti, pa mu je rekao: je li ti meni možeš dokazati svoj mozak? Je li ti meni možeš dati da ja opipam zrak kojega mi dišemo? Je li ti meni možeš dokazati svoju ljubav prema meni, prema svojoj djeci? Znaš šta, prijatelji, reče on, postoji puno toga u životu što mi ne vidimo, što mi ne shvaćamo, jer mi smo obični, mali, smrtni ljudi.
Ponavljam, evo kako mu je na jedan običan, ljudski, bez teološkog, znanstvenog dokazivanja pokazao Božju ljubav i da smo mi bili toliko ograničeni da ne znamo što se događa sa našim obiteljima. Mi smo tu par milja ili kilometra daleko, ali mi ljudi vjerujemo. Jer kad čovjek ne bi vjerovao, tko bi to sjeo u avion, ako nemamo povjerenje u pilota koji ga nikad vidjeli nismo u životu, a on vozi, nosi naš život. Čovjek koji vozi brod, kad s nekim sjednemo u auto, mi uopće i ne razmišljamo. A šta ako smo mogli sudar? Jer kad bi čovjek razmišljao, onda ne bi išao nigdje i vjerojatno bi na kraju pao ustav na glavu. Dakle, čovjek mora živjeti u nekoj vjeri, a ova vjera u kojoj smo mi, kršćani katolici, rođeni, u kojoj smo primili sveto krštenje, evo Bog uvijek možemo samo zahvaljivati. Danas nam pred oči Sveto pismo i crkva stavljaju jednog, rekao bih, čudnog apostola Tomu, čudnog, kažem, samo na prvi pogled, jer Toma je bio junak na riječima, a nažalost kukavica na djelu. Sjetimo se kad je Isus uskrsnuo Lazara. Onda su Židovi i rimska vojska, jer je Isus učinio nešto što po njima to nije smjelo biti, htjeli su Isusa ubiti, ali Toma, junak na junacima, stao je pred sve svoje učenike, svoje prijatelje, njih 12, i rekao je: hajdemo i mi sad tamo, pa ćemo mi zadaviti vojnike, pa ćemo se mi s njima tući. U konačnici, hajde, kaže, idemo i mi sa Isusom umrijeti. Dakle, bio je veliki junak na riječima, ako treba i krv svoju proliti, bio je ratnički raspoložen. Ali gle, kako je na djelu bio drugačiji. Sjetimo se one prekrasne večere na Veliki četvrtak, a i strašne stvari nakon te večere u Gecemanskom vrtu. Toma je bio sa ostalim apostolima naravno na večeri, no međutim u Gecemaniju je netragom pobjegao sa ostalim apostolima. I rekao bih čak, pobjegao i dalje nego drugi apostoli. Jer drugi apostoli, barem su se treći dan vratili u Jeruzalem, skupili se u dvoranu, istu onu dvoranu koju su slavili sa Isusom posljednju večer, da se malo ohrabre, pa da malo čuju neke novosti o Isusu, koji je ispunjao sve njihove misli. Jer naravno 3 dana su bili kao u Samanti, nisu znali gdje su ni što su. Ali ni tada tome nije bilo. Tko zna gdje se od silnog straha sakrio, a rekao bih i to je ljudski. Tek 11. dan ušuljao se Toma nekako u Jeruzalem i došao k apostolima čuti što ima novo. I naravno, i nažalost, opet se pomio kukavički, jer su svi apostoli jednodušno govorili: Toma, vidjeli smo Gospodina Isusa. A on je rekao: neću vjerovati. Neću vjerovati dok ja ne stavim svoju ruku, svoje prste tamo gdje su bile Isusove rane. Toliko je bio tvrd da čak i svojim očima neće vjerovati. Dakle, on nije rekao: ja neću vjerovati dok ne vidim. Ne, dok ja ne stavim prste tamo gdje su bile rane. Znači, ni očima svojim ja neću vjerovati. Eto, toliko je bio to dogovor. Vjerovat će tek onda, kažem, kad stavi svoje ruke u Isusove ruke gdje su bili čavlima i u šupljinu rebara koje su bile provodene kopljem. Dok ne vidim na rukama, sve to ja neću svojim očima vjerovati. Braćo moji i sestre, na prvi pogled možemo to osuditi, reći da je nevjernik, ja to ne bi nikako rekao. Toma je posumnjao, ali Toma nije nevjernik. Koliko puta se možemo svi mi naći u Tominoj koži. Koliko puta smo u životu i mi se pokazali slično. Zamislimo koliko smo puta u zanesenju svoje duše, kad primimo svetu ispovijed, svetu pričest, kad su krisme i kad su lijepe stvari u našem životu, koliko puta obećamo sve to lijepo će se to dogoditi, kako ćemo se grijeha ostaviti. Ili kad nam umru, recimo, roditelji, imao sam često puta priliku to čuti, onda se djeca, ne veze koliko roditeljima i godina, kaže, kao zakleo sam se svome ocu, iću svaki dan na misu i davat ću mu mise za dušu. Nakon par godina sve se to nažalost zaboravi. Nakon, jer kaže, život ide, moramo svi živjeti. Koliko puta kad dođe napast, čovjek i prvom prigodom ostavljamo puno onoga što smo rekli, puno puta zaboravljamo i Božje zapovjedi i mi daleko
bježimo od svega onoga što smo obećali. Ali da, tko zna koliko vremena mnogi ljudi stoje daleko od Isusa, ne rekao bih 11 dana kao Toma, nego možda 11 mjeseci, 11 godina ili puno godina. I kad se čovjeku prikaže njegova žalostna duša, niti malo se čovjek ne zbunjuje. Kad se govori o Bogu ili drugom životu, teško čovjek se može povratiti. Ali evo Toma, jer imao je Božju ljubav, imao je Isusovu vjeru, ipak se povratio i za njega je život dao. Koliko bi takvi slijedili Tomu, barem u revnosti, kako su ga slijedili u bježanju Isusa Krista. Kada bi mi puno puta slijedili u svojoj vjeri Tominu nevjeru, opet bilo sve spašeno, sve bilo dobro okrenuto. Kako je to bilo i po tome, imao je sretan povratak. Braće moje i sestre, evo dok je Toma uporno njekao svojim prijateljima neću vjerovati, dolazi blagi Spasitelj kako bi našao ponovno svoju izgubljenu ovcu. Dolazi kako bi malo vjernika utvrdio u vjeri, kako bi plašljivica ohrabrio u svetom radu za Boga. On dopušta da ga Toma dotakne, da stavi svoju ruku u šupljinu, od čavala na rukama i koplje od rebra. Što više, on ga ljubazno poziva. Stavi Toma svoj prst. Vidi Toma moje ruke. Pruži svoju ruku i stavi u rebro moje i nemoj Toma biti nevjeran. Budi Toma vjeran. Kako je Toma morao ostati, čak i rekao i posramljen, ali začudom smeten, gadno na pojavu Isusu i na taj slatki njegov poziv. Dođi Toma. Kao što majka zove svoje dijete i otac, kad padnu da nešto naprave krivo, nema osude, dođi, evo pogledaj. Braće moje i sestre, mislim da je svaka živica njegovog tijela, njegovog bića bila tada sretna i ganuta. Kolikim strahom i poštovanjem stavljao je svoj prst u probodeno tijelo Hristovo. Od silnog ganuća bacio se Toma ničice pred uskrsnog Spasitelja i zavapio je: ti si moj Gospodin, ti si moj Bog. I tada Isus opet čini veliku stvar pred drugim apostolima i kaže: bravo Toma, hvali Tominu vjeru, ali naravno i prekorava ga. Toma, ti si me vidio, ali evo poruke svima nama: blaženi oni koji nisu vidjeli, a vjeruju. Braćo moje i sestre, zar danas ćemo samo povjerovati zbog tome? Zar se samo na Tominu iskazu temelji opravdanost naše vjere? Rekao bih ne. Evo naša crkva koju Isus ustanovio, koja djeluje 2000 godina i koliko je toga svetoga i plemenitoga, i postaje pitanje: pa što to nije na temelju hrišćanstva izraslo? I jednakosti muškaraca i žena, i slaboga i jakoga. Pa tko je položio temelje svim znanostima, umjetnostima, kulturama, evo već 2000 godina? Tko je sagradio katedrale? Ovih dana teška srca i ja i svi mi promatramo našu prvostolnicu u Zagrebu. Ona je nažalost narušena, ali zrače ljude optimizmom. Popravit ćemo mi to. Kako su naši stari napravili, mi ćemo je popraviti. To je trenutak iskušenja. Evo Remek bijela i najveći vrh u našoj Hrvatskoj, ta zagrebačka katedrala, zna da će se obnoviti, da će ponovno zasjati. Kada prođe, nažalost, ova teška bolest, uvijek je bilo i biti će onih koji su u Hrista vjerovali i koji su crkvu svoju pomagali. Zato i u ovom trenutku želim izraziti svima vama, dragi Župljani, i svim onima koji pomažu svoju crkvu. I opet ću ponoviti: pomažući crkvu, pomažemo sebe. Jer mi smo dužni to, mi smo kršćani, mi smo vjernici. Dužni smo svoju crkvu pomagati. Crkvu ja nisam osnovao niti itko od ljudi, jer da je to tako, nam bi davno propala. Isus je osnovao crkvu i rekao je da je vrata tako da je neće nadvladati. Evo naše crkve, kroz ove 2000 stoljeća, toliko je škola podignuto od osnovnih pa do sveučilišta, toliko se dobrotvornih društava osnovalo. Evo toliki, i drago mi je da se to i u javnim medijima kaže, koliko crkva i danas u Hrvatskoj preko Caritasa hrani gladnih ljudi, koliko je ljudi dobilo otkaz i ovih dana dolaze na pučku kuhinju, zahvaljujući mnogim ljudima koji daju svoje donacije. Jer što je novac? Novac je sredstvo koje mi omogućuje da mogu živjeti.
Pa ako ga ima i više, ja sam dužan to moje braće podijeliti. I zapamtimo, što više dajemo, Bog nam više vraća. Kao što i više u životu ako učimo, stječemo velika znanja, braće i sestre. Evo mi današnji kršćani jesmo li svjesni toga kako nam je dragocjenost povjerio Gospodinu u svetoj vjeri. Živi li u nama ta svijest i jakost da možemo uvijek reći hvala ti Isuse što sam katolik, hvala ti što si mi dao taj vječni život. Evo danas na mali Uskrs slavimo i u svetlosno uskrsno vremenu i kažemo aleluja, slava onome koji uskrsnuo za nas i za naše spasenje. Hvala ti Bože što sam katolik, vjernik i što primam tvoj sveti blagoslov, a i u konačnici jednog dana vjerujemo da ćemo čuti njegov glas. Dođi slovo vjerni, u malom si bio velik, evo stavljam te nad mnogima i uživa radost Kraljevstva nebeskog. Želio bih i sebi i tebi, jer smo puno puta sumnjičali, ponavljam, čuo sam puno puta ljudi kažu, pa zašto Bože mene? Zašto, šta sam ja po tebi Bože učinio, kad nažalost se dogodi bolest ili smrt u obitelji i kad smo kao ljudi tužni, što je normalno. Evo, Krist nam uvijek kaže, ne boj se, ja sam s tobom. A mi, evo, zaželimo to svako od nas, da možemo reći uvijek s tobom, Gospodin moj i Bog moj, a koliko god nam bilo teško u životu. Amen. Sad ćemo i mi poput apostola ispovjediti svoju vjeru, da nas uskrsli, čuva i blagoslovi. Vjerujem u jednoga Boga, Otca svemogućega, Stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istopitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja sišao s nebesa i udjelovio se u Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet Božji za nas, po Ponciju Pilatom mučen i pokopan, i uskrsnuo je treći dan po Svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Otcu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom stupa časti i zajedno slavi, koji je govorio o prorocima. I u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Sad ćemo se pomoliti, iznijet ćemo Gospodinu neke od naših molitava, naravno da svatko od nas ima u sebi, u dnu duše, u dnu bitka svoga, toliko, a i zahvala, a i molba, a evo izrecimo Gospodinu neke od njih. Molimo te, Gospodine, za sve one koji u crkvi tvoje vrše djela milosrđa i koji polažu tvoju crkvu, ti ih obilno nagradi i blagoslovi mirom svojim, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za sve one koji trpe, koji pate, koji su bolesni. Udijeli svoj sveti mir, da nikad ne pomisli da si ti napustio, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za sve naše liječnike, za sve medicinsko osoblje koji se od tisućama ljudi brinu ovih dana, koji su bolesni. Udijeli Bože snage da imaju najprije sveti mir i da s ljubavlju rade svoj posao, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za našu župsku zajednicu, za naše majke, očeve, braće i sestre, za sve našu djecu, mlade, stare, nemoćne i bolesne, ti nas sve svojim mirom, kao i svoje apostole, obdari, molimo te. Gospodine, usliši nas. Molimo te, Gospodine, za sve misionare i misionarke, da s ljubavlju i s blagoslovom Božijim obavljaju svoj sveti zadatak od tebe povjeren, molimo te. Gospodine, usliši nas. Evo i za kraj naših molitava molimo te za sve naše drage pokojne koji su se preselili s ovoga svijeta, za naše pokojne hrvatske branitelje, pa i za one koji su otišli nepripravni s ovoga svijeta. Budi im Bože svjetlost vječna i mir u nebu, molimo te. Gospodine, usliši nas. Evo, Gospodine, slušali smo riječi, tvoj primjer vjere i tominje nevjere. Daj nam i kad nama budu takvi trenuci, a doći će jer i mi smo samo ljudi, da uvijek vjerujemo tebi i kad nam je teško, da svoje ruke stavljamo tvoje, koji živiš i traguješ u vijeke vijekova.
Gospodine, prinos svojih vjernika. Oni su se priznanjem vjere i krštenjem na novo rodili. Daj da postignemo vječno blaženstvo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Dostojno je pravedno. U istini je dostojna i pravedna pravo i spasonosno na tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo sveto uskrsno vrijeme slavimo i častimo, jer je Krist, Gospodina, žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. Po njemu se za vječni život rađaju djeca svjetla i vjernima se otvaraju rajske dvere, jer je naša smrt iskupljena smrću njegovom, a u njegovu uskrsnuću i naš je život uskrsnuo. Stoga sad svijet na kuglu zemaljskom klikće zanosno vazmenom radošću, a i višnje sile i snima anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesme koje slave, pjevajući bez prestanka. Isto tako, pošto večeraš uzeli kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere, Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle smrt i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas i ove nedjelje na mali uskrs pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Alenom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji su usnuli u nadu uskrsnuća. Mi smo dužni, kršćani, vjernici, jedni druge pomagati, ali smo i dužni za naše pokojne moliti. Nama, živima, kažemo, puno puta treba mi ovo, treba mi ono. Pokojnima treba samo jedno, to je naša molitva, naša dobra djela. Evo, preporučimo u svojim mislima i u svojim očima dragi naše pokojne koji su na sudu Božjem. Smiluj se, Bože, dušama njihovim, a molimo Te za sveti blagoslov za nas, za našu župsku zajednicu, za našu domovinu,
Za naše drage obitelji svoj sveti uskrsni blagoslov, smiluj se svima nama, da i mi jednog dana zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, sa svetim apostolima, sa svetom Lucijom i sa svima svetima koji su živjeli u tvojoj ljubavi. Da te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bog Otcu svemogućem u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Tek kad nam nešto nedostaje u životu, onda vidimo koliko je to bilo dobro što smo imali. Evo sad nam svima nedostaje zajedničke svete mise, kad lijepo zajedno pivamo, slavimo, kad se, evo, i rukuju, pozdravljamo, nažalost toga, evo, nadamo se neće još puno biti vremena, pa ćemo ponovno to moći, pa možda i to, evo, savjecimo nama da cijenimo ono što imamo, a nekad to nešto izgubimo, onda kad se sjetimo. Sad ćemo moliti ovu molitvu koju su molili apostoli, koji Isus naučio moliti u ovoj svetoj misiji, a evo vi svojim obiteljima koji ovo sad gledate, naravno, zajedno molimo i u duhu budimo jedno, kao što nas je i Krist naučio. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakog dana danas i otpusti nam dužne naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine od svih zala, daj milostivo mir u ove naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu dolaska Spasitelja našega, Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć učinjena. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavlja, mir vam svoj daje. Molimo Te, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj nam Bože mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji i oaza s vama. I s duhom tvojim. U svome srcu svima oprostimo i mir onaj u srcu pružimo jednim drugima. Evo jaganca Božije koji uzima grijeh svijeta. Blago nama, svi smo poslani na Gospu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Alleluia, alleluia. Alleluia.
prinesi ruku i opipaj gdje su bili moji čarni doma i nemoj biti nevjeran nego vjeran. Aleluja, aleluja. Pomolimo se. Svemogući Bože, daj nam pričest uskrsnog tajstva trajno djeluje u našim dušama. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Prije završnog misla blagoslova, evo želim vam svima lijepu ovu nedjelju. Neka nas dragi Bog blagoslovi. Do kad će ovo trajati, da se ne možemo zajedno nalaziti u crkvi, ja ne znam i to ne može niko znati. Čekamo upute naše biskupije, vi ćete naravno svi obavješteni. Naravno da nam je svima dosta ovoga, ali ne možemo ništa učiniti, nego se treba podržavati uputa. Evo, kako kažu, malo pratim i novine, ovdje u Mičkenu sad teško stanje. Moramo paziti jedni na druge, da iz ove epidemije, iz ove nevolje izađemo sa što manjom štetom. Hvala svima vama, dragi župljani, koji pomažete novčano naše župe. Evo svaki tjedan šalju ljudi svoj prilog za crkvu. Hvala vam lijepo, naša Ketrin to lijepo odnese na banku. Hvala vam, crkva treba dalje funkcionirati. Ponavljam što rekao i malo prije, sve što drugima damo, dali smo sebi ponajprije. Hvala vam lijepo, a ponavljam, evo kad ćemo se ponovno moći sastati, ja to ne znam, iz biskupije će nam to javiti, svakako i ja, a i svi mi skupa, da čekamo da se možemo naći ovdje. I ponavljam, tek onda i tek sad znamo cijeniti puno toga što nam je u životu bitno i važno, a što smo smatrali nekako normalno. Evo neka nas dragi Bog blagoslovi sa ovog malog Uskrsa, sa ove druge nedjelje Uskrsa, neka vam on dijeli svoj ponajprije mir. Ja vam od srca želim da i danas budemo lijepo u duhu, a i sve ove dane koje su pred nama. Ja imam svaki dan svete mise, svaki dan i nekoliko krunica, hvala Bogu, sad ima više vremena, a i svi mi imamo vrijeme, pa ne moramo zaboraviti na molitvu, nego se uvijek pomolimo, imamo za koga, imamo i za što. Neka nas dragi Bog blagoslovi, želim vam dobar tek za obiteljskim stolom i želim vam lijepu nedjelju, neka nas dragi Bog blagoslovi. I na kraju, hvala lijepo našem Vivi, koji danas je lijepo prenosi svetu misu, našem uranaru koji je svirao, njegovoj mami, našoj Mariji, našoj Dragici. Neka vas dragi Bog blagoslovi za svako dobro djelo i on neka nam dijeli svoj sveti mir i blagoslov. Gospodin s vama. U ovom svetom danu maloga Uskrsa neka vas blagoslovi svemogući Bog i neka vas čuva od svakoga zla. Amen. Bog vas je obnovio s poslušenjem svoga Sina jedinca Isusa, on neka vam daruje i besmrtnost. Amen. Nakon blagdana muke Gospodnje, vi što radosno uđoste u blazmeno slavlje, prispjeli sretno svi zajedno i vječnom Uskrsu. Amen. I blagoslovio vas i sačuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru, aleluja, aleluja. Bogu hvala.